Dobar dan, danas ću snimak snimiti o imenu Golub. Ime Golub je staro srpsko narodno ime koje je i dan danas živuće u nekoj svojoj mjeri. Ime potiče od starog korijena Golum, što znači plav. Izvorno ime Golub, praslavenskog Golum, što znači plav, je davano djeci koje su bila plave puti, svijetli ljudi, i to ime je istoznačno, na primjer, imenu Plavša, od koga je tvoreno prezime Plavšić, ili Bjeloslav, koje sam između ostalog mnogo puta obradio u banjskim poveljama, odnosno u banjskoj povelji na snimcima. Tako da Golub je istoznačno ime tijem imenima. Hvala, do sljedećeg snimka, s Bogom.